Danas je dan kojim želimo obilježiti jedan novi iskorak u području regenerativne medicine, objavljeni rad u Biomedicines, autora doktorice Ane Dimove, doktora Stefana Dimova, docentice Ivkošić-Erceg, docenta Pavlovića, docenta Bokuna, doktora Brleka. I u tom radu po prvi put govorimo o jednom novom iskoraku, kombinaciji takozvanog modificiranog Marciusovog režnja sa aplikacijom mikrofragmentiranog masnog tkiva koji sadrži mezehimne matične stanice u svrhu cijeljenja rektovaginalne fistule. Jako je poznato da Crohnova bolest sa svojim komplikacijama je iznimno kompleksna i ona kao takva zahtijeva multidisciplinarni pristup. I upravo smo to napravili sa našim stručnjacima koji pokrivaju gotovo sva područja abdominalne kirurgije, gastroenterologije, radiologije, područje personalizirane medicine, genetike, regenerativne medicine i ginekologije. Ali moje veliko hvala ide gospođi Marijani Čulin na njenom povjerenju, obzirom da kao pacijent je niz godina imala tegobe, gdje konvencionalna medicina je napravila sve što je mogla napraviti, što je imala povjerenje u novi iskorak i ja bih rekao da mi je srce veliko. Iznimna mi je čast što evo sam ja danas tu i što mogu stvarno posvjedočiti znači da je nemoguće moguće i da smo uspjeli, znači cijeli tim specijalne bolnice Sveta Katarina i doktorica Ana Dimov, što smo uspjeli riješiti moju fistulu koja je jednostavno bila tolike godine s menom i što mi je jednostavno taj život, ajmo reći, unazadila i što smo evo uspjeli sve sanirati. Bilo je tu stvarno, znači, i obeshrabrenja, znači jednostavno morat ćeš, Marijana, živjeti s time, nema druge mogućnosti, znači to je to, ili stoma i ako bude to, bit ćeš sretna ako i s tim uspije. Ali evo, znači taj crv neki koji je čučao u meni, ja sam krenula dalje, povjerila sam se doktorici Ani i odlučili smo skupa nekako napraviti taj korak i evo, Uspjeli smo jer je jako uporna Ana i ona je, znači, bila moj anđeo čuvar i zvijezda vodilja u svemu tome i znači sve evo što se reklo. Ja sam se držala jer ja sam tvrdoglavi magarac, što se kaže u nas dole, tvrdoglavi tovar koji jednostavno kad krene prihvatit ću se toga, odradit ću se, makar nije bilo lako. Bilo je stvarno i psihološkog padanja i psihičkog padanja, ali Ana i moja obitelj su me stvarno uvijek vraćali, držali na nekom pravcu da ne zglihan skroz. I valjda sve se skupa posloži i valjda treba, znači, biti pravi trenutak za sve. I stvarno mi je, znači, drago, znači, što smo ovaj pothvat, odnosno zahvat tu u Hrvatskoj, u specijalnoj bolnici Sveta Katarina obavili, znači, i što ćemo dati, znači, mogućnost mladim osobama kojih je stvarno broj, da boli glava, što se kaže, jednostavno da imaju, znači, šanse za izlječenje, da ne moraju nigdje ići ni vani, da imaju, znači, stručnu bolnicu Sveta Katarina ovdje, stručni tim i vrhunske stručnjake. Hvala doktoru, odnosno profesoru Primorcu koji je, znači, sve ovo omogućio cijeloj Hrvatskoj, pa, znači, tek nama, manjim ljudima, evo, ajmo reći. Hvala svima još jedan put. Evo, osobito sam ponosna i sretna danas da možemo zapravo priopćiti kako imamo godinu dana potpun uspjeh u primjeni zapravo jedne pionirske metode. Prvi smo u svijetu kombinirali kirurški popravak sa aplikacijom vlastitih matičnih stanica iz masnog tkiva kod pacijentice sa rektovaginalnom fistulom kao posljedicom Crohnove bolesti. O ovome bi mogla pričati jako dugo. Ono što posebno želim zahvaliti je Marijani Čulin, našoj dragoj pacijentici koja je na to pristala, ali pogotovo i specijalnoj bolnici Sveta Katarina i profesoru Primorcu jer su zapravo podržali jednu vrlo pionirsku, u nekim momentima možda pomalo i ludu ideju, naš san od kojeg smo odbijali odustati,
Pomogli su mi da multidisciplinarno skupimo jedan know-how, da sve bude po pravilima struke, a opet da bude jedan potpuno novi korak koji do sad nije zabilježen. I radi toga sam neizmjerno ponosna, zahvalna i sretna. Ja ću samo ponoviti da sam jako sretan i jako zahvalan da sam bio dio tima koji je uspio pobijediti ovo stanje, ova komplikacija Crohnove bolesti. Kao abdominalni kirurg u svojoj karijeri sam se susreo sa brojnim komplikacijama Crohnove bolesti, što intraabdominalno, što perianalno. Svi znamo koliko se to teško liječi, odnosno nemoguće izliječiti u navodnicama. Drago mi je da smo se odlučili za ovaj pionirski pothvat. Drago mi je da smo uspjeli u tome na kraju. Sam zahvat kirurški je bio dosta zahtjevan. Trajao je više sati i radili smo u operacijskom polju koje je minimalno, koje je dosta zahtjevno kirurški, u kojem se radi sa dosta upalno promijenjenom tkivom. Drago mi je da smo uspjeli naći tkivo koje možemo autotransplantirati, koje se mogu primijeniti matične stanice da naprave svoj učinak. Evo, veliko mi je zadovoljstvo biti dio ovog tima koji je zapravo izliječio komplikaciju, vrlo neugodnu, nezgodnu komplikaciju kod ove naše bolesnice koja je njoj značajno smanjivala kvalitetu života i po tome je zapravo Crohnova bolest i poznata i apsidirajući i fistulirajući oblici koji značajno smanjuju kvalitetu života. Da tako kažem, konvencionalna medicina u ovom trenutku, pa čak i uz biološku terapiju, ima svoja ograničenja i ne može, nažalost, pomoći svim ljudima. I stoga ovaj iskorak je posebno važan i evo, čestitam našem cijelom timu i timu profesora Primorca na ovom uspjehu. Već godinu dana je prošlo zahvata, fistula je zacijeljena, gospođa Marijana je s nama zadovoljna i ovo je snažna poruka svim onima koji boluju od Crohnove bolesti da za njih postoji nada.